sam Tajana Kesić-Šapić, direktorica Centra za poduzetništvo, inovacije i tehnološki razvoj Hrvatske gospodarske komore. Danas smo ovdje da bi saznali neke nove stvari i podijelili iskustva sa partnerima iz regije. Moram reći da se u Hrvatskoj dosta toga u zadnje vrijeme radi upravo po pitanju poticanja mladih, poticanja start-upova. Na tom području dosta radi i vlada, isto tako i Hrvatska gospodarska komora. Ono što bi najvažnije istaknula od projekata koji sada provodimo, to je projekt za poduzetnike početnike financiran od Europske unije, a zove se Erasmus za početnike, koji je namijenjen ne moraju biti mladi ljudi, dakle ljudima koji imaju želju postati poduzetnici i njima se omogućava i financira praksa od 1 do 6 mjeseci kod nekog poduzetnika koji je već etabliran u zemljama Europske unije. Znači, mi radimo taj projekt u partnerstvu u konzorciju sa partnerima iz Italije, Španjolske, Slovenije, Mađarske i Finske. Mi smo član tog konzorcija i naš je cilj u ovoj godini ostvariti 10 razmjena, znači da naših 10 početnika ode u zemlju koju želi, u djelatnost kojom se želi baviti. Ono što je najbitnije je da ima dobar poslovni plan i da zaista želi biti poduzetnik, a ne da ide zbog turizma u neku zemlju. Mi smo ti koji procjenjujemo poslovne planove i koji odobravamo i radimo na mečiranju tih naših poduzetnika koji žele ići negdje van. Isto tako, naši poduzetnici koji su već etablirani na tržištu mogu prihvatiti mlade start-upere iz ostalih zemalja Europske unije.